Dok mame i šećerom hrane, a kad namame, ni hleba ne daju, stara je izreka, koje se drži srpski diktator Aleksandar Vučić. I u oči ovih izbora on obećava sve i svašta, a on Srbiju predstavlja kao srećnu zemlju u kojoj s neba padaju pečeni pilići, jer je svinje u lažnom kugom. Opozicija sve to sluša i ne trepće. Ilija Moljković, srpski intelektualac, pisac, prevodilac, književni kritičar i redaktor, jedan od učesnika studentskog bunta 1968 godine, bio je skroman čovjek. Bio je strog prema sebi i svojim prijateljima. Pamtim njegovu knjigu Vubemom Boga uplašenog, kojom je žestoko kritikovao srpsku intelektualu, pogotovo 68 maše, koji su se uhlebili u režimske novinske i izdavačke kuće. U diplomatiji i postali režimski pisci. Ilija Moljković nije bio omiljen među svojima, ali su ga poštovali. Svi. Danas nemamo Ilije Moljkovića, nemamo zabranjenih pisaca, knjiga, filmova, časopisa. Nemamo tribina na kojima se režim kritikovao, iznosile ideje. Danas se nad Srbijom nadvio mrak, tiranija, ogoljeno nasilje jednog čoveka i njegove partije v. Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, napunila je zatvore onima koji na društvenim mrežama kritikuju njegova zlodjela. Groblja su donela i ove jeseni. Građani Srbije umiru od smrti. Inženjeri, lekari, kvalifikovani majstori pobegli su iz ove zemlje da spas nađu u tuđini kao najamnici. Srpski tiranin je doveo Induse, Pakistance, Afganistance da rade kao vozači autobusa, oni su zamenili srpske građevinske radnike, koji su bili među najboljima u Evropi. Uništio nam je sela, rasprodao oranice, šume, reke. Sve je rasprodao, zadužio nas milijardama evra i dolara. Svakog dana kezi nam se njegova njuška sa svih TV stanica. On nam drži lekcije o proizvodnji gvožđa i grožđa, o uzgoju goveda, svinja, mladog luka, o grejanju stanova. Ovaj poremećeni čovjek pravi od svih nas budale. Ruga nam se. Srpska opozicija, okupirana od malobrojnih njegovih trojanskih konja, obećava nam da ima šanse nevelike da pobedi u Beogradu. Iz svoje pritvorske ćelije posmatran, preko njegovih nacionalnih televizija, kako tiranin ruži narod, laže na sva usta. Obećava kule i gradove, plate, penzije, ali tek za godinu v dve otvara stadione u gradovima u kojima nema futbalskih klubova. Ima li nam spasa? Vučić radi na potpunom razbijanju Srbije. Vodeća opoziciona koalicija mu pomaže i oni bi da priznaju nezavisnost Kosova, samo da odemo u Evropu. Koju Evropu? Mađarski ministar privrede je javno optužio kancelara Šolca da je za tri godine teže razorio Nemačku nego Hitler za vreme svoje vladavine. U Holandiji pobednici na izborima traži referendum o izlasku iz EU. To čeka i Slovačku, Mađarska je također na tom putu, Poljaci se buni. A vodeća koalicija samo EU i ništa više. Da podsjetimo, prema Forbesu u Srbiji ima 4,8 dolarskih milijardera, 3,5,000 dolarskih milionera. Sve je pokradeno. Zar je knjiga spala samo na Mariniku Tepić da ona obznanjuje kriminal vlastike? pojavili su se sa novom snagom i idejama Boris Stadić i Saša Radulović, koji znaju šta pričaju. Pa koalicija Nada i Miloš Jovanović, Narodna stranka Vuka Jeremića, nov pokret glas naroda koja okuplja intelektualce koji znaju stanje u kojima se Srbija nalazi. Đilasova koalicija se nudi tiraninu ako odluči da uvede sankcije Rusiji, a dveri i zavetnici pristaju da ga podrže ako ne uvede sankcije Rusiji. Ivica Dačić gruva na sva zvona da će sačuvati Kosovo i najbolje odnose sa Rusijom. On, koji je potpisao briselski sporazum dok se Vučić valjao po podu pred tadašnjom komesarkom Ketrin Eštun. Srpska napredna stranka se raspada sama od sebe. Oni su čardak ni na nebu, ni na zemlji. Mnogo su platili da dobiju položaj, bolje radno mesto, zaposleni. Oni koji su fiktivno zaposleni u pošti, u EPS-u, koji i drugim državnim službama, strepe da će ostati bez uhlebljenja najmanje 3.0.0.0 je steklo lažne diplome, strepe od krivičnog progona. U MUP je počela istraga lažnih diploma. A mi imamo trojance koji, kobajagi, kritikuju Vučića i spremni su da mu poljube ruku posle izbora. Šta će biti sa Srbijom? Sve smo izolovaniji. Članice Brixa nas preziru na veliku radost tiranina. Na njegovu nesreću, Evropska unija steže obruč oko njegovog kartela. Siniša Mali plaća 00 dinara osnovcima, 1.000 srednjoškolcima. Podmićuje penzionere, vara zemljoradnike, osniva razne prevarne projekte. Mali tvrdi da u budžetu ima višak 5 milijardi eura. Kakve su manute laži? Čak je i Dragan Đilas javno saopštio da je u budžetu crna rupa koje crne milijarde viška. U svakoj normalnoj državi Mali bi bio uhapšen da li za srpsku opoziciju postoji građanin. Gladni građani, ozebli, bez primanja, bez nade. Kako nahraniti gladni narod? To ne zanima, po svemu sudeći milicu zavetnicu ni Boška Obradovića. Aleksandar Jovanović čuta se nudi i to uverljivo, da će sprečiti trovanje Srbije. Slutim da će ga oterati iz koalicije, kao i one koji dignu glas protiv diktaturi. Hoće li srpska opozicija braniti izbornu volju građana? Hoće li stati na čelo kolone onih koji budu protestovali ili će gospodin Đilas optužiti građane da ih nije bilo dovoljno da on pobedi? Neka ih, neka pocrkaju. I umjesto da iznose podatke o broju umrle djece od gladi, crnu statistiku života u Srbiji, oni se bave pitanjem da li je neko falsifikovao potpis izvesne Jelene Zorić, novinarke, koja se smrtno uvredila. A ona ima i razloga. Bez imalo stida i srama primila je odlikovanje iz ruku Aleksandra Vučića. Za svoj novinarski rad gospodin Đilas podmeće javnosti najbesmislenije trikove da ukalja opoziciju koja nije sa njim. Evropski komesari sa zaprepašćenjem gledaju na događaje u Srbiji. Oni će oceniti da izbori u Srbiji nisu regularni, ali će im Đilas iz potaje poslati suprotnu poruku. Ali, e zna da je on Vučićev trojanski konj evropske zemlje su u strahu za Srbiju. U njima radi skoro milion građana ove zemlje, koji bolno doživljavaju umiranje svoje države, u kojoj još uvijek žive njihovi srodnici. Bekstvo iz Srbije međunarodnih organizacija i kompanija opisuje u ovom broju Predrag Popović. Hoće li se dozvoliti Vučiću da vrati svoj novac i pokupuje sve što je građanima preostalo i pretvori ih u robove? Kina i Rusija u Srbiji imaju kapitalne investicije. To brine Vučića koji je iz ruku predsjednika Ruske federacije primio najviše odlikovanje pa na njega. A to se ne prašta. Mnogo je diktator stvorio neprijatelja. Ilija Moljković je svojevremeno bacio a na temu na srpsku intelektualu uzvikom mom Boga uplašenog. Dali smo mi, što bi rekao pokojni Ilija, ve smo mi svi drugovi e volovi? Volovi jaram trpe, a ne ljudi. Olovku u ruke, pa na glasanje. Objavio Milovan Brkić.